Tvrtka Tokić osnovala je 2014. godine TEC, edukacijski centar namijenjen educiranju automehaničara i autoelektričara. Svrha centra je od samih početaka povećanje stručnosti i kvalitete poslova koji isti obavljaju, usklađenost s međunarodnim i stručnim standardima te praćenje najnovijih trendova u tom segmentu autoindustrije. Dugoročni cilj nam je ponuditi visoku stručnu nadogradnju postojećeg znanja, ali i usvajanje novih vještina te kvalitetnije obrazovanje ljudi iz automobilske industrije. Metodologija rada uključuje korištenje tehničko-didaktičke opreme i vozila koja će se koristiti za simuliranje grešaka, a koje će potom polaznici edukacije naučiti logičnim slijedom identificirati, a potom i otkloniti. Spomenimo i to kako se seminari izvode u suradnji s Obrtničkom komorom Dortmund. Svaki polaznik nakon seminara dobije ovjereni certifikat koji se vrednuje kao stručno usavršavanje i uvaženje u svim zemljama Europske unije.